Ako ste ponedjeljkom oko ponoći redovito bili budni, već ste na ovom mjestu prije koju godinu mogli sresti Williama Engdala. Ako niste, možda ste čitali njegove knjige Stoljeće rata i Sjeme uništenja, u kojem je dao sliku svijeta čiju noviju povijest obilježavaju pokušaj kontroliranja država i ljudi putem manipulacije naftom i GMO-om. Naizgled nepovezani i slučajni povijesni događaj i znanstvena istraživanja, u tim knjigama postoje puno puta provjerena metoda malih koraka prema stjecanju veće moći nad ljudima. Priča je to koja nema kraj. Zato se William Engdahl opet oglasio s knjigom Stoljeće rata 2. I zato smo večeras opet ovdje, na rubu znanosti. Prije koju godinu obećavali ste treći nastavak vaše trilogije koji se trebao baviti novcem. Prvi dio se bavio naftom, drugi GMO-om. Zbog čega ste napisali Stoljeće rata 2? Stoljeće rata 2. Stoljeće rata 2. Prekinuo sam najavljeni trilogijski niz nakon govora Vladimira Putina u Minhenu u veljači 2007. godine, u kojem je Putin upozorio na američki plan postavljanja sustava obrane od balističkih projektila u Poljskoj i Češkoj Republici i naglasio da pravi razlog za taj korak nije opasnost od država koje su izvan svačije kontrole, poput Irana ili Koreje, kao što je tada tvrdio Washington, nego da su stvarni ciljevi tih raketnih sustava ciljevi u Rusiji i Kini. U tom sam trenutku shvatio da se u takozvanom poslijehladnoratovskom razdoblju stvari razvijaju tako da svijet svakog trenutka može upasti u zamku nuklearnog rata i da na zapadu nitko građanima ne govori istinu o tome kakve su implikacije politike koju Amerika vodi posljednjih 16 ili 17 godina. Eto, zbog toga sam napisao knjigu. Knjigu počinjete sa jednim britanskim geografom koji se zove Halford Mackinder. Kakvu je politiku on definirao i koje su njene glavne značajke? Mackinder je bio geograf. Godine 1904. održao je u Kraljevskom geografskom društvu u Londonu predavanje pod nazivom Geografska os povijesti. U tom svojem radu on objašnjava kako zemljopis utječe na to koje će države postati velike sile, a koje neće. Njegova je teza i osnova strategije, koja će postati poznata pod nazivom Strategija središnje zemlje, da onaj tko vlada središnjom Europom vlada i takozvanom središnjom zemljom, a za Mackindera su to manje više središnji dijelovi Rusije. A onaj tko vlada tom središnjom zemljom, vlada i svjetskim otokom, kako ga je zvao Mackinder, misleći na teritorij Euroazije, od Kine do zapadne Europe, na jednoj i Bliskog istoka na drugoj strani. One u čijim je rukama Euroazija ili svjetski otok, kako ga je on zvao, potencijalno u rukama ima kontrolu nad cijelim svijetom. Britanska je strategija od 1904. godine do danas, a danas je to zapravo američka strategija, što je postala nakon 1945. godine, uvijek bila da kao sila koja vlada tim otokom ne smije dopustiti bilo kakvu koaliciju interesa na tlu Euroazije. To je bio i stvarni povod za Prvi svjetski rat. Velika Britanija je izazvala niz događaja koji su doveli do Prvog svjetskog rata, uključujući i činjenicu da je odigrala tajnu ulogu u organizaciji atentata na Habsburškog nadvojvodu u Sarajevu 1914. godine. Cilj je bio zaustaviti njemačku ekspanziju putem povezivanja Berlina i Bagdada željeznicom i zaustaviti jačanje njemačke pomorske flote koja je mogla ugroziti prevlast koju su Britanci tada imali na moru. Ova je Mackinderova doktrina u pozadini i Prvog i Drugog svjetskog rata. Posljednji rad koji je Mackinder objavio prije nego što je 1943. umro, rađen je po narudžbi Američkog vijeća za međunarodne odnose i nosi naziv Kugla zemaljska i njezine posljedice. U tom radu on iznosi glavne crte posljeratne američke strategije za stoljeće koje će biti stoljeće američke dominacije. Premda danas Mackindera nitko ne spominje, riječ je o čovjeku koji je definirao cjelokupnu američku posljeratnu strategiju, od Henrya Kissingera do Zbignjeva Bžežinskog, koji je danas savjetnik gospodina Obame. Sve ovo vrijeme Mackinder je bio nevidljivi element njihove politike. 1990. mnogi su očekivali da će napetosti hladnog rata nestati, kao i mogućnost nuklearnog sukoba. To se zapravo nije dogodilo, sve se pretvorilo u nešto drugo. Zbog čega se sve to događalo i zbog čega je izostao zapravo pravi kraj
napetosti između istoka i zapada. I ja sam bio pun optimizma 1989. i 1990. godine. Bio sam u Njemačkoj kad je pao Berlinski zid. I ja sam vjerovao da sada možemo očekivati da nestane straha od nuklearnog sukoba koji je sputavao svijet još od 1947. ili 1948. godine, odnosno od nastanka NATO-a. Dogodilo se, međutim, nešto drugo. Sovjetski savez je raspustio Varšavski pakt, počeli su uklanjati rakete s nuklearnim bojevim glavama, a u Jelcinovo doba, kao što svi znamo, Rusija je upala u duboku i kaotičnu krizu u zemlji. Zemlje Zapada, a posebno SAD, taj su kaos učinile još gorim svojim zahtjevima da samo jedna središnja ustanova nadzire gospodarsku pretvorbu u svim zemljama Istočne Europe i posebno Rusije. Ta je ustanova Međunarodni monetarni fond. I zemlje bivše Jugoslavije su 90. godina na vrlo bolan način shvatile kakvu štetu MMF može nanijeti jednoj tranzicijskoj zemlji. Sve to bilo je namjerno. Bila je to svjesno izabrana metoda rušenja struktura stabilnosti u cijeloj istočnoj Europi i posebno u Rusiji. Metoda je bila uspješna. Malo je nedostajalo da Rusija bude potpuno uništena, ali to se ipak nije dogodilo. Malo je ljudi svjesno činjenice da Washington ni u jednom trenutku nije odustao od pobjede u hladnom ratu, jer za jednu stranu hladni rat nikad nije prestao. Rusija je s hladnim ratom završila. Oni su zaista dignuli bijelu zastavu i rekli, mi se više ne možemo nadmetati s ekonomskim divovima na zapadu i u Americi. Naš narod gladuje i nezadovoljan je. Mi ne možemo nastaviti ovu utrku u naoružanju. Od kraja hladnog rata Sjedinjene Američke Države neprekidno moderniziraju svoje nuklearno oružje, šireći se pomoću NATO-a velikom brzinom kroz cijelu istočnu Europu. U trenutku kad je u veljači 2007. godine Putin održao rečeni govor u Minhenu, već je svima moralo biti jasno da jedna strana, Sjedinjene Američke Države, ozbiljno prijeti Rusiji. Opasnost ne dolazi iz Rusije, nego iz Washingtona. Izraz novi svjetski poredak vrlo je slavan. Međutim, nema puno ljudi koji ga zapravo znaju definirati. Što je to novi svjetski poredak? Tko ga provodi i kako? Okay. The new world order is a term. Novi svjetski poredak je termin koji je uveo George Bush stariji za vrijeme svojeg predsjedničkog mandata. Kad se Sovjetski savez nepovratno raspao, u svojem obraćanju Kongresu Bush je izjavio da je to početak novog svjetskog poretka. Izraz novi svjetski poredak povijesno je povezan s međunarodnom masonerijom. Ja sada ne želim ulaziti u rasprave o masonima, oni nisu predmet mojeg interesa, samo želim napomenuti da taj naziv ima simbolično značenje za određene ljude. Stari Bush je bio mason 33. stupnja, a mason je i današnji predsjednik. Može se reći da su svi američki predsjednici, osim Kennedyja, koji je bio katolik, bili masoni najvišeg stupnja. Smisao novog svjetskog poretka jest da cijeli svijet bude pod kontrolom jedne jedine supersile. Kad je raspadom Sovjetskog saveza nestala napetost između dvije velike sile, činilo se da će mnoge države u raznim dijelovima svijeta sada napokon malo predahnuti i da će ih pustiti na miru da se razvijaju kako znaju i umiju. Raspadom Sovjetskog saveza 90. godina prošlog stoljeća, koji je bio vrlo buran, nastao je vakum u koji su se Sjedinjene Američke Države požurile ubaciti. Ljudi iz Rockefellerove frakcije u američkoj politici vidjeli su u tom trenutku priliku da stave pod kontrolu i učvrste svoju vlast nad cijelim svijetom. I to je ono što oni zovu novim svjetskim poretkom. Drugi slavni izraz jest američko stoljeće. Čini mi se da ga je najbolje sažao George Kennan u jednom tada tajnom dokumentu. Što bi doslovce u biti značilo američko stoljeće za sve nas? Well, Kennan, George Kennan, poznatiji kao Mr. X, bio je otac američke politike takozvane izolacije. Naime, za vrijeme hladnog rata američka je strategija bila okružiti i izolirati Sovjetski savez i Europski istok pomoću NATO-a, prijetnje oružanom silom, povremenim insceniranjem manjih sukoba po Bliskom istoku i sl. Kao strateg na visokom položaju u američkom ministarstvu vanjskih poslova, Kennan je 1946. godine napisao jedan interni memorandum u kojem je kazao da mi, Sjedinjene Države, danas kontroliramo oko 50% svjetskog bogatstva, sa samo 6,3% svjetskog stanovništva. Naša je zadaća, bez imalo romantičnog idealizma, osigurati da zadržimo taj omjer.
Nije ovo trenutak za velike emocije, stvarnost je takva kakva jest. Ne smijemo imati skrupula, nego moramo učiniti sve da sačuvamo našu prevlast u svijetu, situaciju u kojoj tako malen dio svjetske populacije drži u rukama većinu svjetskog bogatstva. To je u biti definicija američkog stoljeća, kako ga je nazvao Henry Luce. Zanimljivo je kako je grupa koja je stvorila ideju američkog stoljeća, grupa koja se okupljala oko Rockefellerove fondacije 30. godina prošlog stoljeća i koja je radila takozvane studije mira za potrebe Vijeća za međunarodne odnose, odlučila postupiti pametnije od Britanskog carstva. Britanci su bili pristalice jednostavne, tradicionalne ideje carstva. Britanski su vojnici bili stacionirani u Indiji, Egiptu, Južnoj Africi i tako dalje, i to je bila okupatorska vojska. Britansko je carstvo osvajalo i stvaralo kolonije. Američki su stratezi postupili mnogo lukavije. Nećemo se zvati carstvom, zaključili su. Ljudi na carstvo reagiraju sumnjičavo, jer im je stalo do njihove slobode. Mi ćemo svoje carstvo umotati u barjak slobode i demokracije i zvaćemo ga slobodnim poduzetništvom. Sve su to bile divne i plemenite riječi, te su ljudi u Hrvatskoj, Poljskoj, Mađarskoj, u cijeloj istočnoj Europi i Rusiji početkom 90. godina prošlog stoljeća puni optimizma očekivali da će im ta nova sloboda donijeti mnoge pozitivne stvari. Ova perfidno smišljena propagandna akcija, pomoću koje je stvoreno neformalno carstvo, bila je donedavno propagandno oružje bez premca, no ta era sada za nama. Spominjali ste govor predsjednika Putina 2007. godine, a Rusija se očito pomalo uzbudila zbog mogućnosti raketa u Poljskoj i Češkoj. Koja je službena namjena tih raketa? Što NATO pakt kaže? Zašto su one tamo? I postoji li ikakva realna prijetnja od drugih zemalja? Imaju li oni projektile koje mogu dosegnuti Europu, Ameriku? Tko ima, tko nema? Evo u čemu je smisao ovakvih sustava proturaketne obrane, koji su inače stari projekt. Ako jedan od dvojice nuklearnih takmaca ima makar i primitivan sustav obrane od balističkih projektila u situaciji u kojoj oba takmaca imaju otprilike jednaki nuklearni potencijal, onda ta strana pobjeđuje u nuklearnom ratu, a da ne mora ispaliti ni jedan projektil. Druga strana nema druge nego podići bijelu zastavu i predati se. Rusko vojno rukovodstvo to jako dobro zna. Putin to jako dobro zna. A oni od prestanka hladnog rata neprekidno gledaju kako NATO, ne samo što ne nestaje, nego se korak po korak primiče ruskim granicama i sve je bliže Moskvi. Ne samo to, nego je kao sljedeći korak najavljeno primanje Gruzije u članstvo NATO-a, a u najskorije vrijeme i Ukrajine. I dalje se planiraju postaviti novi sustavi raketnih projektila, jer proturaketna obrana se sastoji od raketa, uz iluzornu izliku da je riječ o obrani, a posrijedi je sve samo ne obrana. Kao što je rekao jedan visoki dužnosnik Pentagona, najvažnije je biti u poziciji da napadnemo prvi. Tako se dobiva nuklearni rat protiv Rusije, a da bismo to mogli, potrebna nam je proturaketna obrana. Rekao je da je, premda to shvaća malo ljudi, najvažnije da mi budemo prvi koji ćemo postaviti rakete u Poljskoj, Češkoj, možda i drugdje. Samo tako imat ćemo totalnu kontrolu nad jedinom stvarnom nuklearnom prijetnjom u svijetu. Tvrdim da je to najopasnije što se može dogoditi i za Ameriku i za cijeli svijet. Imaju li Koreja, Iran i druge zemlje za koje se postavlja zaštita u Poljskoj i Češkoj, što je pomalo neobično samo po sebi, projektile koje mogu dohvatiti Zapad? Nemaju, nisu ni blizu takvom potencijalu. To kažu čak i američki vojni stručnjaci. Čak i kad bi Iran imao nuklearnu bombu i projektile koji mogu ponijeti nuklearnu bojevu glavu, kažu oni, takav nuklearni arsenal danas ima Izrael, a Izrael sa Sjedinjenim Državama ima takve obrambene ugovore da bi u slučaju da Iran ispali bilo kakav nuklearni projektil na Izrael, Iran istog trenutka bio zbrisan s lica zemlje. U takvom omjeru snaga Iran ne može ništa. Ako ima nuklearno oružje, to je samo simbolički i ne predstavlja prijetnju Sjedinjenim Američkim Državama. To se može reći i za nuklearno naoružanje Indije i Pakistana. Washington ima načina da ih neutralizira i oni nisu prijetnja Sjedinjenim Državama. Isto vrijedi i za Sjevernu Koreju. Domet oružja kojim raspolaže Sjeverna Koreja najdalje je do Japana. A osim toga, danas Koreja pregovara s NATO-om i Sjedinjenim Državama o uklanjanju nuklearnih postrojenja. Dakle, od Sjeverne Koreje nema opasnosti. Kada je počeo projekt strateške obrambene inicijative, odnosno bio je u to vrijeme popularni pod nazivom Rat zvijezda,
Međutim, on je mijenjao svoju odjeću, ali ne i sadržaj. Da li se on i danas razvija i koja je njihova svrha? Yeah. Well, very much. The Star Wars, which Rad zvijezda koji je Ronald Reagan najavio u ožujku 1983. godine, bio je prvi korak u stvaranju sustava obrane od balističkih projektila. Mnogi, među njima i Henry Kissinger, nazvali su to tada ratom zvijezda, jer je on dovodio u pitanje situaciju zajamčenog uzajamnog uništenja, takozvanog MEDA, strategiju kojom se održavalo stalno stanje napetosti između strana, ali isto tako i stanje ne rata. Zbog ravnoteže u naoružanju dvaju strana, vođenje nuklearnog rata postalo je nezamislivo. Što bi se dogodilo da jedna strana krene s novom obrambenom inicijativom, ratom zvijezda ili danas obranom od balističkih projektila? To će narušiti ravnotežu i možda navesti protivničku stranu Rusiju da unaprijed poduzme nuklearni napad da bi to spriječila. Mnogi stratezi smatrali su to izrazito nestabilnom situacijom. No, Washington nikada nije prekinuo taj program. Što više, kada je Donald Rumsfeld postao ministar obrane, za program proturaketne obrane počelo se izdvajati dvostruko više sredstava. Kad pričamo o svemiru, nemoguće je ne spomenuti NASA. Je li NASA civilna agencija ili vojna, s obzirom da pričamo o naoružavanju svemira? NASA je osnovana potkraj Eisenhowerova predsjedničkog mandata i početkom Kennedyjeva. Suprotno onome što je želio Pentagon, Eisenhower je NASA zamišljao kao civilnu ustanovu koja će se baviti civilnim znanstvenim istraživanjima svemira. Posljednjih 15 do 20 godina NASA se militarizirala, ali javnost o tome malo zna. NASA je danas u službi ratovanja u svemiru, dio procesa militarizacije svemira, kako se to tehnički zove. Međunarodni ugovor to zabranjuje, ali kako se sve to vodi kroz NASA, koja je nominalno civilna ustanova, premda su svi ključni ljudi u NASA iz vojnih krugova, Sjedinjene Američke Države uspješno naoružavaju svemir, što je dakako vrlo opasno. Što je to dominacija punog spektra? I ima li ona ikakve veze sa pojavama poput širenja novih baza u Europi nakon napada na Srbiju ili povećanja proizvodnje opijuma u Afganistanu koje također spominjete u knjizi? Dominacija punog spektra jedan je od termina kojima se koristi Pentagon. Oni vole smišljati takve izraze koji im daju osjećaj moći. Dominacija punog spektra znači zamisao da Pentagon, odnosno oružane snage Sjedinjenih Američkih Država, moraju ostvariti potpunu kontrolu nad kopnom, pomoću vojnih baza, razmještenih po cijelom svijetu, nad morima, pomoću flote nosača zrakoplova i podmornice, da moraju imati kontrolu u zračnom prostoru, ali isto tako i u cyber prostoru, dakle u ratu informacijama, a i u svemiru. Riječ je dakle o punom spektru, o radiofrekvencijama i cijelom nizu načina i sredstava elektronskog ratovanja. Dominacija punog spektra znači da je sva ta moć u rukama jedne svjetske sile. Nakon ovih optimističkih riječi napravit ćemo malu pauzu. Naime, danas govorimo o novoj knjizi Williama Engdala, Stoljeće rata 2. Posjetimo se sada i čujemo po prvi puta, za one koji su tek sad ušli u ovaj vlak, kakve su teme pretresala njegove prethodne knjige Stoljeće rata i Sjeme uništenja. Giuliano Marinković. Ekonomist i pisac William Engdahl analizira kretanja u svjetskoj politici. Zanimaju ga ekonomske i energetske promjene koje utječu na važna geopolitička zbivanja. U knjizi Stoljeće rata Engdahl razotkriva glavne uzroke koji vode do svjetskih ratova. Dugogodišnje šahovske igre po zemljopisnim kartama omogućuju kontroliranje energetskih i ekonomskih resursa. Britanski imperij ima dugogodišnju tradiciju u širenju kolonija i nadzora pomorskih putova. Stara nastojanja pokušavaju se ostvariti s pomoću suvremene geopolitike. Engdahl vrlo lijepo pokazuje da je 1917. Britanija ponovno ušla u Irak i sa istim ciljem s kojima je sada Amerika na tom području. U ovoj knjizi Stoljeće rata Engdahl je pokazao da su Englezi prvi put bili vrlo ozbiljno zabrinuti za svoju budućnost i za budućnost svojih kolonija kada su Njemci odlučili sagraditi željeznicu do Bagdada. A šta je to njima značilo? To je značilo da ako Njemci dođu do Bagdada, da Englezi gube kontrolu nad Irakom i da Englezi gube put prema Indiji. A Irak je izvorište energenata već bio u Prvom svjetskom ratu i kao i čitavo to arapsko područje.
a Indija je ekonomska kolonija. Molim lijepo, ko vlada naftom i ko vlada Indijom, vlada svijetom. Dakle, Englezi su uvijek u onom trenutku, već do kraja Prvog svjetskog rata, bili dakle, najveće carstvo na svijetu. Takoga carstva nije bilo ni u vrijeme Rima, ni u vrijeme Džingiskana. U drugoj knjizi Sjeme uništenja otkrivaju se skrivene manipulacije gena. Svoju tezu Engdahl gradi na izjavi Henrya Kissingera iz 1970-ih. Kissinger je tada naglasio kako je kontrola hrane ključan čimbenik za kontrolu ljudi. Kad se složi nafta i hrana, imaš pod kontrolom čitav svijet. Kako onda, na koji način dovesti pod kontrolu hranu? Na taj način da proizvedeš umjetno sjeme, na taj način da ti postaneš vlasnik patenta umjetnog sjemena i na taj način da ga plasiraš na tržište i kroz kontrolu tržišta određuješ šta će ljudi jesti. I ako im jednog dana na temelju patenta oduzmeš to što će oni jesti, oni će pomriti. A ako im u taj patent ubaciš otrov, opet će pomriti. Znači, u svakom slučaju, u okviru angloameričkog plana eugenike, kroz sjeme uništenja, oni mogu odrediti koja će rasa i nacija živjeti, a koja će rasa i nacija morati umrijeti. Što je u ovoj mračnoj knjizi Sjeme uništenja, između ostalog, iznio William Engdahl. Analitički rad Williama Engdahla otvorio je put za nove istraživače koji nastavljaju osvjetljavati skriveno carstvo i slagalicu tajni. U vašoj knjizi Stoljeće rata 2 spominjete jednu drugu brojku, dva stupa američke moći. Po vama, koja su to dva stupa danas? Since the end of the Second World War, od svršetka Drugog svjetskog rata, ovaj neslužbeni imperij koji su stvorile elite u Sjedinjenim Američkim Državama počiva na dva stupa ili dva oslonca. Jedan su stup oružane snage SAD-a, kao najjača vojna sila u svijetu, a drugi, u skladu sa sustavom iz 1944. godine, funkcija dolara, kao valute deviznih rezervi u cijelom svijetu. Dakle, valute u kojoj središnje banke drugih država, američkih trgovinskih partnera, pohranjuju devizne rezerve za potrebe vanjske trgovine, intervencija u tečaj i slične situacije. Naprimjer, Tajland, Južna Koreja i Indonezija, krajem 90. godina. Nakon 1971. kad su Sjedinjene Američke Države postavile novi devizni standard baziran na cijeni zlata, osnova vrijednosti dolara od tada više nije zlato, dakle nešto opipljivo i izmjerljivo, nego papirnati novac koji se po potrebi može tiskati u neograničenim količinama. No ni to nije posve točno. Prava osnova vrijednosti dolara nije zlato, nego su to tenkovi Abrams i lovci F-15. Drugim riječima, američka vojna moć je razlog zbog kojeg su Japanci 80. godina sanirali američki dug i financirali američki deficit, otkupljujući američke državne obveznice dolarima iz svojih deviznih rezervi. Washington može tiskati neograničene količine novca, kao što i radi, pod pretpostavkom da neke druge države nemaju drugog izbora osim da podržavaju dolar. Naprimjer, u posljednjih 10 godina više od Japana dolar je podržavala Kina. Zašto? Zato što je u posljednjih 10 do 15 godina Amerika postala najveći kineski trgovinski partner. Zbog toga je tečaj kineskog novca vezan za dolar. I japanska valuta je vezana za dolar. Za dolar su vezane valute većine azijskih zemalja, kao i zemalja članica OPEC-a koje proizvode naftu. Dokle god Sjedinjene Države uspiju zadržati svoju valutu kao valutu deviznih rezervi, moći će i dalje izvoziti svoje probleme i ostati uspješne unatoč deficitu. Washington je donedavna vjerovao da će tako biti vječno, jer svijet nema izbora, mora kupovati naše bezvrijedne papirnate dolare. No nešto se tu promijenilo. Ako pogledate vrijednost dolara na tečajnim listama, dolar svugdje pada. Te azijske zemlje, uključujući Kinu, nedavno sam bio u Pekingu gdje sam održao niz predavanja na sveučilištima i ekonomskim institutima, azijske zemlje su postale svjesne toga da njihove dolarske rezerve gube vrijednost i okreću se valutama svojih trgovinskih partnera u Aziji i valuti Europske unije, koja je u posljednje dvije godine postala najjači kineski trgovinski partner. I premda su države Bliskog istoka, osobito Saudijska Arabija i Kuvajt, i dalje vjerne Washingtonu iz političkih razloga, u zemljama članicama OPEC-a postoji sve veći pritisak da se okrenu i drugim valutama. Ako Sjedinjene Američke Države izgube i njih, Kina je zapravo financirala rat u Iraku, kojem se protivila. Kina je u Vijeću sigurnosti glasovala protiv tog rata. Međutim, time što je svoje dolarske rezerve investirala u američki državni deficit, Kina je u biti financirala rat u Iraku.
To je ironija povijesti i pokazuje važnost tog drugog oslonca američke moći. U vašim knjigama često nalazimo na imena, na ljude za koje inače rijetko čujemo. Barem, ili smo nekad znali čut, pa više ne čujemo. Jedan od njih je Andrew Marshall. Zbog čega je on toliko značajan da ste mu posvetili toliko prostora i tko je on uopće? Andrew Marshall je vjerojatno najmoćnija osoba u visokim američkim političkim krugovima već gotovo 75 godina. Bio je direktor strateških studija u korporaciji RAND i s toga je položaja 1973. godine doveo Richard Nixon da bude na čelu jednog malog trasta mozgova unutar Pentagona, koji je nazvan Ured za čiste procjene, takozvana ONA. To je bilo 1973. godine, mi smo u 2008. godini, a Andrew Marshall je još uvijek pročelnik Ureda za čiste procjene. U Pentagonu ga zovu Yoda. Nijedan predsjednik do sada nije ga uspio maknuti s te pozicije. Njegova je moć u vojno-industrijskim krugovima tolika da se smatra nedodirljivim. Andrew Marshall je stvorio grupu koju zovu Vitezovi Jedaja prema serijalu Rata zvijezda. Vitezovi Jedaja su sljedbenici Marshallove revolucije u vojnim stvarima, ili kraće RMA. Kao futurist, Marshall razmišlja o tome gdje i kako će Sjedinjene Američke Države morati ratovati sljedećih 15 do 20 godina ako žele održati svoju nadmoć i kako će izgledati ratovanje u tim budućim ratovima. Rumsfeld je kao ministar obrane u administraciji Geralda Forda radio prema njegovim uputama. On je jedan od učenika Andrewa Marshalla. Cijela strategija rata zvijezda, odnosno obrane od balističkih projektila, bila je projekt Andrewa Marshalla. On je tvrdio da Amerika može pobijediti u nuklearnom ratu. I takozvana dominacija punog spektra, projekt je Andrewa Marshalla. Među takozvanim ratnicima Jedaja, Marshallovim sljedbenicima, bili su i Paul Wolfowitz, Richard Cheney, potpredsjednik koji je prije također bio ministar obrane, i cijela svita neokonzervativaca, jer i sam Marshall došao iz jednog neokonzervativnog trasta mozgova koji se zvao RAND i bavio se istraživanjima, razvojem i planiranjem za vojne potrebe. Marshall je čovjek koji je oblikovao američku strategiju dominacije punog spektra, a čini to i danas. Čovjeku je 86 godina. Vrlo je rijetko da bilo koji vladin dužnosnik ostane na funkciji nakon 65. godine, a njemu je punih 86. S obzirom na važnost događaja zvanog 9.11. U posljednjih 10 godina i na lanac događaja koje je on pokrenuo, kako je vaše mišljenje, da li ste skloni prihvatiti službenu verziju događaja ili onu verziju koju se obično naziva teorijama zavjera? To znači da zapravo su neki drugi ljudi, a ne 19 islamskih fanatika iza rušenja blizanaca. Namjerno u svojim knjigama ne ulazim u detalje o tome tko je 11. rujna učinio što i kako, iz opravdanih razloga. Kao i ubojstvo Kennedyja, ova je priča ponor bez dna u kojem se povjesničar može izgubiti. Ipak ću nešto reći, pa neka gledatelji sami dođu do svog zaključka daljnjim istraživanjem. Godinu dana prije događaja od 11. rujna, jedan politički trust mozgova u Washingtonu objavio je izvješće pod nazivom Obnova američke obrane. Taj trust mozgova zove se Projekt za novo američko stoljeće. Ranije smo govorili o Henryu Luceu i o tome što znači termin američko stoljeće. U tom dokumentu oni govore o tome kako je nužno svrgnuti irački režim Sadama Huseina pod bilo kakvom izlikom i definiraju kako globalno treba reorganizirati američki vojni profil. Da bi to bilo moguće, bit će potrebno značajno povećati vojni budžet. Dakle, govorimo o projekciji globalne reorganizacije američke vojne prisutnosti nakon svršetka hladnog rata. U tom dokumentu stoji da većina Amerikanaca misli da nema više potrebe izdvajati za vojsku tako ogromne iznose. Hladni rat je završen, sovjetska prijetnja više ne postoji, komunizam je poražen. Stoga je moguće, kažu autori dokumenta, i ja ih doslovno citiram, da će nam biti potreban novi Pearl Harbor. Točno godinu dana kasnije, dva dana nakon 11. rujna, predsjednik Bush održao je govor u kojem je napad na njujorške tornjeve iz zgradu Pentagona nazvao novim Pearl Harborom. Vjerujem da su ga njegovi savjetnici nakon toga upozorili da možda nije pametno spominjati Pearl Harbor, da projekt novog američkog stoljeća ne bi privukao previše pozornosti. Zanimljivo je vidjeti tko je sudjelovao u tom projektu. Među potpisnicima autora tog dokumenta iz rujna 2000. godine, čija je namjena bila pružiti smjernice sljedećem predsjedniku, a to je svrsi i poslužio, nalazimo Dicka Cheneya, Donalda Rumsfelda, Paula Wolfowitza, Richarda Pearla, glasnogovornika neokonzervativaca u Washingtonu,
Ukratko, taj dokument potpisala je većina vašingtonskih neokonzervativnih jastrebova, koji će biti imenovani na ključne pozicije u prvoj Bushovoj vladi. Među njima je bio i brat predsjednika Busha, Jeb Bush, iz Floride, premda on kasnije neće biti u vladi. Dakle, ne ulazeći sada u to što se zapravo dogodilo 11. rujna, ja službenu verziju događaja koju javnosti izložio vladin istražni odbor guvernera Kina smatram neuvjerljivom na svim razinama. To nije bilo ozbiljno izvješće pisano na temelju opširne i neovisne istrage. No, bez obzira na to što je stvarna pozadina 11. rujna, taj je događaj Bushovoj vladi došao kao dar s neba, u tom smislu da su dobili novu sliku neprijatelja koju će iskoristiti da se izbore za najveći vojni budžet u povijesti Amerike ili bilo koje druge države na svijetu. Omogućio im je da objave rat bez forme, posve novu vrstu ratovanja, jer nema više zemlje neprijatelja. Neprijatelj nisu ni Irak ni Afganistan, nije to ni Njemačka kao vrijeme Drugog svjetskog rata, niti Japan. Neprijatelj je terorizam. A terorizam je svugdje. I starica koja prelazi cestu do trgovine može biti bombaš samoubojica, mi to ne znamo. Zato se cijela zemlja mora militarizirati, moramo osnovati posebno ministarstvo unutarnje sigurnosti, moramo voditi kartoteku s otiscima svih stanovnika, moramo ugraditi mikročipove našoj djeci. Beskrajno je mnogo sličnih grozota uvedeno nakon 11. rujna, ali najvažnije je da taj događaj daje opravdanje za intervenciju bilo gdje na svijetu, a uglavnom su posrijedi islamske zemlje koje imaju naftu. Postoji još jedan zanimljiv izraz koji zapravo možda opisuje sve što ste sad naveli, to je država nacionalne sigurnosti. Što je to država nacionalne sigurnosti i ko vlada njome, s kojim ciljem? O državi nacionalne sigurnosti govorim u knjizi Stoljeće rata 2. Nastala je na iskustvima iz Drugog svjetskog rata, kada je bilo moguće raditi i stvari kojima se bitno krši američki ustav, a koje su obavještajne službe, uglavnom CIA, Ured za nacionalnu sigurnost, vojni obavještajci, svejedno, opravdavale potrebama nacionalne sigurnosti. Iz tih razloga nije prekinut lanac krijumčarenja droge zračnim putem u Arkansas. Nitko nije smio dirnuti pilota Berija Sila i kokain koji je prevozio iz Kolumbije, jer je to bila stvar nacionalne sigurnosti. Lokalna policija mu nije mogla ništa, premda su znali da su tada, 80. godine, iz Kolumbije u Arkansas stizale tone i tone kokaina. To je samo jedan primjer. Mnogo toga rađeno je pod izlikom nacionalne sigurnosti, jer s time nema razgovora, ništa nije transparentno i građanin nema nikakva prava. U ovih posljednjih 7,5 godina Cheneyjeve i Bushove administracije, i to je jako žalosno stanje stvari, ta je zemlja u potpunosti postala država nacionalne sigurnosti, u kojoj ni američki kongres nema nadzora nad najvišim vladinim dužnosnikom koji vlada gotovo poput monarha. A od parlamenta se, kao u europskim zemljama, valjda očekuje da samo potvrdi ono što je predsjednik već odlučio. Ovu državu nacionalne sigurnosti ja sam nazvao novom Spartom. Sparta je, kao što znamo, u Staroj Grčkoj bila grad država koja je neprekidno ratovala. Takva je i država nacionalne sigurnosti koje smo stvorili. Kakva je uloga Vijeća za nacionalnu politiku? Još jednog tijela koje nije previše poznato. U knjizi ima mnogo više detalja o tome, no riječ je o vrlo neobičnom fenomenu koji je značajno promijenio društvene odnose u Americi u razdoblju od recimo 60. godina, kada sam i ja prvi put postao svjestan tog fenomena. Odrastao sam u Teksasu, premda sam rođen na sjeveru u državi Minnesota, u obitelji skandinavskog podrijetla. Zahvaljujući tome, mogao sam s odmakom pratiti kako raste fenomen novih propovjednika koji su ljude skupljali pod velikim šatorima, koje bi podigli pokraj nekog sela u Teksasu. Dizali su masu na noge, ljudi su skakali, vikali i ubacivali novac u škrabicu da bi bili spašeni u Isusu Kristu, kako je govorio propovjednik. Postali su ponovno rođeni kršćani. Promatrao sam to kao neobičan psihološki fenomen. 70. godina pojavili su se i TV propovjednici, Jerry Falwell i Pat Robertson sa svojim klubom 600. On je imao 600 lokalnih kabelskih postaja koje su emitirale njegovu političku doktrinu pod krinkom religije.
Tada sam otkrio postojanje jedne organizacije dobro skrivene u sjeni i vrlo tajne, koja se zove Vijeće za nacionalnu politiku. To je krovna politička organizacija koja objedinjuje sve te razno razne kršćanske grupe i sekte koje postoje u Sjedinjenim Državama, a osnovana je sredinom 70. godina kada je na čelu CIA bio George Bush stariji. U Vijeću za nacionalnu politiku nisu bili samo TV propovjednici iz toga vremena, poput pokojnog Falwella i Robertsona, nego i čudne sekte, poput Scientološke crkve, čiji je osnivač L. Ron Hubbard, i unifikacijske crkve Sun Mung Moona iz Južne Koreje, koji je inače proizvod korejske CIA 70. godina. Dakle, prilično šareno društvo. Oni imaju strahovit utjecaj na široke mase i to je biračko tijelo Georgea Busha, ta široka mreža koju kontrolira Vijeće za nacionalnu politiku. Predstavlja li ta kršćanska desnica većinu u Americi ili na neki drugi način ostvaruje svoj znatan utjecaj? Oni nisu većina, ali po procjenama koje sam ja vidio, oko 80 milijuna Amerikanaca smatra se konzervativnim kršćanima. To nije isto što i fenomen o kojem sam govorio, ali je povezano. Kada Bush govori kako treba čuvati obiteljske vrednote ili izglasati amandman protiv homoseksualnih brakova, on podjaruje vatru koja će mobilizirati ovaj dio njegove političke baze protiv gej lobija i drugih organizacija. Dakle, riječ je o politički vrlo aktivnoj skupini glasača, obično srednje klase i obično imućnih, koji glasaju za republikance, jer su ih republikanci stvorili. Ja ih zovem Kristovim vojnicima, jer oni marširaju naprijed za svoju republikansku stranku. Ima ih mnogo više među republikancima nego među demokratima, zahvaljujući ulozi koju je odigrala obitelj Bush. Na koji način su novorođeni kršćani uspjeli povezati svoj jedan rasizam koji sadrži i antisemitizam sa izuzetno jakim vezama sa Izraelom, kojih čak i financira? Kako su te dvije suprotnosti se našle na jednom mjestu? Well, to je paradoks i upravo govorim o tome s toliko pojedinosti zato što je važno da ga shvatimo. Godine 1979. izraelski Likud je u Ameriku poslao jednog profesora religijskog fakulteta koji je radio za izraelsku obavještajnu službu da bi istražio fenomen fundamentalističkog kršćanskog cionizma u Sjedinjenim Američkim Državama, Južnjačku baptističku federaciju i tisuće sličnih grupacija koje su tada u Americi postojale. Profesor John Malahi detaljno je portretirao u svojoj knjizi, koja se, što je zanimljivo, danas više ne može nabaviti, sve te američke kršćanske organizacije i opisao njihov stav prema činjenici postojanja Izraelske države. Otkrio je da mnoge te organizacije smatraju da kršćani moraju braniti Izrael. Zašto? Zato što u Bibliji govorimo o posljednjoj bitci, Armagedonu. Oni koji budu spašeni u armagedonskoj bitci, a Židovi iz cijelog svijeta doći će boriti se protiv nevjernih, a u ovom slučaju to islamski svijet, Židovi koji tada nađu spas u Isusu Kristu, bit će uzneseni na nebo. Ispričavam se ako ovo zvuči kao hollywoodski science fiction, ali to je ono u što vjeruju ljudi u takvim kršćanskim krugovima u Americi. Nitko ne želi ostati nespašen. Postoji cijeli niz knjiga autora Lehaja o tome i prodaju se u 30 milijuna primjeraka po naslovu, što su nevjerojatne naklade. Ova ideologija se hrani tim knjigama u kojima je naglasak na tom trenutku uznesenja na nebo. Dakle, oni aktivno podupiru Izrael, premda su antisemiti u tom smislu što ne dopuštaju Izraelcima da budu židovske vjere. Uvjereni da će samo oni biti spašeni koji vjeruju u to što oni vjeruju i vjeruju da je Armagedon židovima posljednja šansa. Tko zapravo kontrolira medije u Americi i kako? Danas a to je postalo posebno izraženo za vrijeme prvog Busheva predsjedničkog mandata, a traje do danas, kada je predsjednik Saveznog odbora za komunikacije postao sin Colina Powella, Michael Powell. On je otvorio vrata neograničenoj konglomeraciji vlasništva, što je nekad u Americi bilo zabranjeno, nad televizijskim kanalima, tiskanim medijima i kabelskim televizijama. Tako umjesto 500 raznih regionalnih medijskih grupa, koje su barem donekle stvarale prostor za razgovor i debatu, danas imate 6 ogromnih medijskih golijata i svi su oni dobro povezani s najvišim političkim instancama u Americi, Vijećem za međunarodne odnose i tako dalje. Dakle, svi sviraju po istim notama, od onoga što je nekoć bio CNN, Teda Turnera, do New York Timesa i Washington Posta. U ovom procesu koncentracije svi su oni dospjeli pod istu centraliziranu političku upravu. Gospodine Engdahl, hvala vam
Nadam se da ćemo se još kad bude sresti. Recimo kad završite vašu treću knjigu iz trilogije koja će govoriti o novcu. Do tada, hvala i vama na gledanju. Nadamo se da stoljeće koje je počelo uprko svim naporima koji se ulažu, neće biti stoljeće rata, možda čak ni stoljeće pata, možda nekakvo stoljeće mira. Ali u ovom trenutku jedno što je zapravo bitno jest da vam želim laku noć.